Poštovani slušatelji, srdačno vas pozdravljam i ovoga utorka u emisiji Tole lege uzmi i čitaj. S vama su danas tonski realizator Davor Dragičević i urednica emisije Vedrana Vidović. Danas ćemo u ovoj emisiji predstaviti novu knjigu Fra Gorana Azinovića, a knjiga nosi naziv Odraz duše. Fra Gorane, lijepi pozdrav, hvaljen Isus i Marija i evo, drago mi je da smo zajedno ponovno, povod je vaša nova knjiga. Navijek je lijep pozdrav evo svim slušateljima Radio Postaje Mi Međugorje i hvala vama lijepo na pozivu. Fra Gorane, ne bih preskočila naslovnicu, na njoj je zapravo slika talijanskog baroknog slikara Caravaggia, riječ je o Narcisu. Zapravo to je jedna od dvije Caravaggiove slike koja se bazira na klasičnoj mitologiji. Priča je to o zgodnom mladiću koji se zaljubio u vlastiti odraz, međutim u nemogućnosti da zavede sam sebe, na kraju je presudio sebi svojim mačem. Što vas je nagnalo da upravo evo tu Caravaggiavu sliku stavite na naslovnicu ove knjige? Na što nas ona zapravo upućuje? Pa evo, sam je naslov Odraz duše, ali više sam htio da bude Caravaggio na naslovnici. Više sam išao da umjetnik mi taj bude, jer volim Caravaggia i njegove slike, a onda između slika koje sam mogu izabrati nekako ispala mi ova nekako najljepša s Narcisom, samo u mene ovdje Narcis u nekom drugom obliku, u smislu on se gleda u jezero. Mm-hmm. Ono što smo mi, tko smo mi kad se pogledamo, ili kad se mi pogledamo ogledalo, tko smo mi. Evo, zato i izraz i naziv priča pod jednim naslovom Odraz duše zapravo znači ono što sam ja pokušao kroz svoju dušu ispričati ovim pričama. Evo, to je neka ta jedna poruka samo da se mi zagledamo nad svojim životom. I da se zagledamo na nekom pričom koja može nama pomoći da otkrijemo može svoj život dublje kroz neke anegdote, događaje ili trenutke koji su sadržani u pričama. Nekada je opasno zaljubiti se u sebe. Zapravo je to narcisoidno. Koliko je danas opasno zaljubiti se u svoju dušu, misliti da smo bezgriješni, vjerovati da nam Bog nije potreban, da smo dovoljni sami sebi? Pa evo, upravo to, ovaj stari mit, a inače ja stvarno volim mitologiju i mislim da danas isto mitologija kao takva, ona nikad nije prestala postojati. I kršćanstvo čak voli mitologiju, ne izbacuje je iz svoga područja. Evo, na primjer, poznati jedan sociolog poljski Bauman kaže, na primjer, mit o Dadalu Ikaru, koji su letjeli prema suncu pa im se istopila krila, je danas zamjenut možda Batmanom ili Supermanom. Da. To su isto znači neki mitovi, likovi koji lete, samo u jednoj drugoj verziji. Evo, nekako mit i danas živi, nikad se on potpuno neće iskorijeniti iz niz kršćanstva, ali kršćanstvo je, možemo tako kazati, adaptiralo, preoblikovalo te mitove u stvarne događaje. San o otkupljenju se zbilja dogodio, jer nas je Krist otkupio. San o bezgrešnom jednom stvorenju dogodio se po Mariji. Da. Ono sve što su ljudi možda čeznuli u mitovima zapravo postala je stvarnost u Kristu, u Mariji, u svemu onome što crkva vjeruje. A evo, taj odraz duše, volio bi ja kad bi se ljudi zaljubili u dušu. Jer ljudi zaborave, ima onaj film poznati kako je duša teška 21 gram. Ona poznata priča kako je čovjek mjerio ljude koji umiru, vagao ih i onda oni izgube 1 gram, odnosno 21 gram kad umru. I to je, kažu, težina jednog redka čokolade ili jedne kovanice. Evo, kažu on, toliko je duša teška. Ništa, 21 gram, ali ona je beskonačna. I danas možda je problem nama što malo volimo svoju dušu, a previše smo bazirani, uvijek je tako to bilo nekako kod čovjeka, na tijelo. Jer čovjek nikako nije mogao, i mislim da danas ljudi imaju problema s tijelom. Gdje ga staviti, kako ga prihvatiti. I uvijek su neke krajnosti, ili previše njege za tijelo, ili potpuno odbacivanje od tijela. Pa čak i Sveti Franjo pred kraj života kaže, priznaje možda u boli i porazu, on je svoje tijelo nazivao magarcem. I on kaže da je
previše zlostavljao ili udarao tog magarca, svoje tijelo, i postom, i mučenjem, i Franjo imao, kažu, 43 bolesti pred kraj života, od slabljenja vida, od jetre, od želuca. Evo, ne znam, nekako ljudi doista ne znaju gdje s tijelom. A kaže Tertulijan da je tijelo stožer spasenja, tijelo je hram Duha Svetoga. Mi ne postojimo bez tijela. Kažu tamo u Svetom pismu što siješ u svoje tijelo, to ćeš žeti. Jednostavno, možda kad bi ljudi pronašli prvu dušu, onda bi tijelo leglo na svoje mjesto. Evo, ta neka promišljanja su i u ovoj knjizi zapravo da se pronađemo u nekom odrazu. Isus nam je ostavio tijelo koje blagujemo svake nedjelje, koje treba biti hrana ne samo za naše tijelo, nego za našu dušu, zar ne? Pa evo i to, baš lijepo što ste to odmah napomenuli. Krist je, jutros je čitanje bilo, mir vam ostavljam, kaže Isus, ne kao što ga daje ovaj svijet, nego neki drugi mir. A Isus nam je ostavio svoje tijelo. To je taj zalog vječnog života. Ne samo svoju riječ i ne samo svoj mir, nego Isus nam ostavlja doista svoje tijelo koje mi blagujemo. Znači, tijelo je doista važno za naše spasenje, pogotovo Kristovo tijelo. Da. U knjizi Fragorane progovarate o raznim svjetovnim, ali evo i duhovnim temama na sebi svojstven i poučan način. Progovarate o Bogu, o čovjeku, o slobodi, sreći, sebičnosti, kompromisima, ljubavi, križevima. Što ste željeli zapravo ovim pričama kojih je, ja sam ih pobrojila oko 150 u ovoj knjizi, što ste željeli zapravo slušateljima poručiti? To je knjiga, moram reći, koja se zaista s lakoćom čita, nekako jedna pričica, 2 ili 3 u jednom danu sasvim su dovoljne. Nekakav vid duhovnog poticaja ili priče koja ima dušu, kao što mi imamo evo u našem programu. Pa ja inače volim u književnosti kratke forme. To su, na primjer, ili eseji ili novele. Evo, esej je više nešto slobodno, a novela je radnja, se događa u jednom određenom trenutku na određenom mjestu iz par likova. I zato je u naše vrijeme voli kratke priče. A priča kao takva nije podcijenjena. Jako je teško napisati kratku, lijepu priču. Hemingway je bio poznat po kratkim pričama, Borges je bio poznat po kratkim pričama. To znači, u malo trebaš kazati pouku i poruku. Roman je dobar, ali zapravo danas ljudi nemaju vremena za roman. Vrijeme je užurbano, za jedan roman trebaš odvojiti puno vremena. I dobro bi ga bilo čitati u jednom kontinuitetu. Ne možeš baš roman čitati danas nekoliko stranica, pa onda sutra jednostavno izgubi se nit radnje. Da, točno. Ali priče nam pomažu zapravo, one su kao mali komadić kruha. Uzme još jednu priču za jedan dan i onda te ona nekako usmjeri u nečemu. I zato, evo, te priče su zapravo raznovrsne teme. Meni, kaže župnik, uvijek iste priče ponavljaš. Onda sam njemu rekao, nisu iste priče, nego su iste tematike ili teme. Uvijek je tema radost, sreća, zaborav, prijateljstvo, ljubav, pa mržnja, neoprost, ali samo ispričane drugačije. Da, to je ono što nas zaokuplja, to je ono što živimo svakodnevno. Pa jest, ali evo, forma priče je prevažna. Poznate su u židovstvu hasidske priče. Zapravo nema nijednog velikog, evo sad ja to na primjer pišem, ali to ću ko boda izdati nekada tamo bude sve dobro pred početak školske godine. Pišem o Nobelovcima od 1901. do 2020. I u knjizi ću predstaviti svakog Nobelovca iz književnosti i što je on pisao i poruku o njegovom životu. I zapravo sad, proučavajući te Nobelovci, čitajući barem nešto od nekoga, jer moram to još čitati ako nešto o njemu želim napisati, onda ne postoji nijedan Nobelovac bez kratke forme priče. Svi su oni pisali romane, pjesme, ali svaki od njih se okušao u pričama. Spomenuli ste malo prije Blaženu djevicu Mariju i uvijek koristite prigodu, znam da ste marijanski svećenik i da zaista na poseban način štujete Blaženu djevicu Mariju, a Papa Franjo nas je evo, prije samoga početka ovoga mjeseca svibnja u kojemu jesmo Marijinog mjeseca pozvao na intenzivniju molitvu krunice, uključio je u ovom mjesecu velika svetišta, ali i mjesta molitve, između ostaloga i Međugorje, u molitvu krunice. Koliko je važno u teškim trenucima
trenucima utjecati se Mariji, tražiti njezin zagovor, znati da je ona mirna i sigurna luka, da nas ona vodi prema Isusu. Vraćam se na početak, često mislimo da smo dostatni sami sebi, da nam Bog nije potreban. Međutim, Marija je tu koja nas uvijek podsjeća da trebamo ići jednim pravim putem koji će nas voditi do Isusa. Pa bez Marije zapravo nema Isusa ovoga kakvog mi poznajemo, jer se on utjelovio po Mariji i on u konačnici Mariju nama ostavlja na križu za majku. Don Damir je nedavno spominjao, ali to je inače jedna studija koja kaže kad se dogodio najpoznati teroristički napad u Americi 11. rujna 2001. Tad su se avioni zabili u 2 trgovačka centra svjetska i zabili se na 73. katu. A ti tonjevi su imali 113 katova i svi ti ljudi koji su gori zapravo se nalazili iznad 73. kata, oni su zapravo bili živi mrtvaci. To znači živi su još, ali su znali da ne mogu pobjeći. Tako su bile te stravične scene gdje su neki skakali s veliki ti nebodera u taj ponor doli, ali su oni doista znali da im je gotovo, da je vrijeme izmiče, samo je pitanje koliko još imaju vremena, a to je bilo svega satak ili sat i po, jer ubrzo su se tornjevi urušili. I šta se dogodilo? Svi ti ljudi, i mi smo to gledali, te prizore TV kamerama, to je bilo uživo, ta stravična scena. Oni su uzeli su mobitele, tad je bilo naravno mobitela, i zvali su svoje obitelji. Jedan je poznati sociolog proučavao sve te pozive i šta je on zaključio. Prva stvar je bila da su svi, bez obzira jesu vjernici ili nevjernici, kršćani, židovi, muslimani, svi su oni zapravo kad su zvali, među prvim rečenicama im je bilo o Bože moj, oh my God. Druga stvar je bila, zvali su ljude kojima su željeli oprostiti, tražiti oproštenje. Ali najviše poziva je bilo upućeno majkama. Evo, svi ti ljudi koji su gori ostali po toj studiji, koja je baš izašla ozbiljna studija, čovjek je se u to dao, proučavao je te pozive. Najviše su ljudi, znači, bez obzira imali oni 20, 30, 50, 60 godina, zvali majke. I željeli se zapravo s majkama oprostiti. Evo, mi bi nekad rekli, pa prvo žena, pa prvo djeca, a evo, ljudi su nekako u globalu imali potrebu majku zovniti. I samo kad vidite, kad se stegne život, kad se život zapravo bazira na tome da on završava i da je iznenada došla smrt, onda nema ti sporednih tema kao što su sport, kao što je politika, onda ostaju bitne teme. Evo, bitna tema je ljubav, bitna tema je oprost, i na tom stvarnom primjeru vidimo zapravo koliko je ova majka zemaljska važna nama, a na poseban način koliko je nebeska majka. Evo, zato bez Marije doista mi kršćani nemamo tu duhovnost bez Marije. Nama je uvijek Marija prisutna. Ali čovjek zavoli Mariju ako zavoli sveca koji voli Mariju. Neko ti Mariju mora donijeti u život. Ona će doći sama, ali ja mislim kako se tako proučavao životopise svetaca, uvijek je Gospa došla preko nekoga. U Maloj Tereziji, koja je imala posebnu ljubav za Gospu, bila uvijek slika prisutna u kući i otac je štovao Gospu. Ivana Pavla II. Otac je isto štovao Gospu. U Padre Pija mater je štovala Gospu. U Svete Bernardice. Znači, neko je obitelj ranije imao veliku ljubav prema Mariji. Onda su to djeca naslijedila. Da. Rijetko kad bude kao što je bio slučaj Maksimilijana Kolbea, kad mu se Marija ukazala sa 2 krunice, odnosno ruže, crvena i bijela, da on izabere jednu. Da. Pa on uze obe, i mučeništvo i čistoću. To je rijedak primjer. Evo, i Papa Franjo nas poziva u ovom mjesecu svibnju da se molimo Gospi, i između ostaloga i za kraj ove pandemije. Često čujemo kako su teška vremena u kojima živimo, kako je teško prevazići sve teškoće koje nam stoje na putu u našem životu. Međutim, pretpostavljam, složit ćete se, trebamo biti svjesni da je ovo jedino vrijeme u kojem živimo. Da se ne trebamo previše osvrtati na prošlost i razmišljati što će zapravo biti u budućnosti, nego predati Gospodinu sve u ruke i živjeti zaista, što se kaže, punim plućima ovaj sadašnji trenutak. A Sartir je rekao, ima puno možda ljepših vremena nego našeg, ali nas je ovo vrijeme zapalo.
Ja baš, nedavno sam bio baš u razgovoru s Ivanom i Vandom i malo smo razmišljali, odnosno razgovarali o ovome vremenu i mi smo ovako nekako zaključili u tom našem razgovoru. Ovo je vrijeme milosti. Gospod opet kaže, prema vama je vrijeme milosti. Da. Posebno vrijeme. Bog je gospodar budućnosti. Iako je pandemija, ja mislim da ljudi trebaju itekako ponuditi život. I dalje ljudi trebaju stvarati, raditi i trebaju moliti, jednostavno prkositi smrti. Doista jednim životom, jednom vitalnim životom, što je govorio Henry Bergson, vitalan život, ne neki život koji životari, nego vitalnim životom, jakim životom nastupiti u ovome vremenu kad smrt vlada, ne samo kroz ovu pandemiju, nego kroz abortuse, kroz razne eutanaziju. Da. Smrt je uvijek, pogotovo danas, sve prisutna. Svagdje ima, ali mi moramo jednom snagom života, Kristovog života, prkositi u ovome vremenu i ovim situacijama. Jer život će pobijediti, uskrsnuće će pobijediti. Samo mislim da ljudi trebaju, što je rekao jednom Nietzsche, prevrednovanje vrijednosti. Ljudi samo danas trebaju pronaći vrijednosti za koje se isplati živjeti. Mislim da danas glupo, evo tako će izraziti, trošiti vrijeme na nešto što je sporedno. Evo sad se je pokazalo zapravo da je nogomet sporedna stvar. Evo ovo što je bilo o toj Super ligi, zapravo tu se vidi da je zapravo u dubini želja za profitom. Kakvi navijači, kakav nogomet, kakva lopta, jednostavno profit. To su velike industrije kojima treba novac, a oni sišu novac. I sad ga je nestalo i sve ono što su oni godinama govorili kao respekt, kao navijači, sve to je preko noći nestalo. To više ne postoji, onda se zapravo vidjelo da je nogomet postao jedna velika korporacija. Ali evo, to se zapravo izgubio svoju svrhu. Puno stvari je izgubilo svoju svrhu. Sad se ovo vrijeme zapravo, ona priča Andersona pokazala, car je gol. Sad se vidjelo zapravo koje stvari nemaju vrijednost, a mi smo ih stavljali kao da su prevažne za nas. Evo, samo to je možda poruka ovome vremenu, da ljudi i dalje žive istim intenzitetom života, samo da doista odluče se, što kaže Bog preko Jeremije, razluči Jeremija što je bitno u tvom životu, što je nebitno. Prioritete. Kaže tamo moderna psihologija ili medicina, šta znači normalno, pojam normalnog. Kad mi danas kažemo pa ovako je naše društvo, to je normalno, to je prihvatljivo. Kaže psihologija da to spada u latentni debilizam. Znači ono što ljudi, većina kao normalno živi, to je postalo zapravo, on tako se izražavaju u psihologiji debilizam. To znači to je nenormalno. Da. Samo što svi smo to prihvatili. Kao normalno. Kao normalno. Da. Ali to je jedno stanje gdje zapravo niko ne daje maksimum. Gdje smo prihvatili prosječnost, gdje smo prihvatili neke krive vrijednosti i u tome zapravo životarimo. A isto ga treba izaći. I zato doista ljudi koji oko nas puni su snage, puni su života i puni su duhovnosti, to su zapravo sveci. Oni su pravo mjerilo života. Oni su slika života. Odnosno Isus, pa oni. A oni nasljedujući Isusa. Zato je Pilat kaže onu poznatu rečenicu ecce homo, evo čovjeka. Evo vam primjera. To je taj čovjek, Isus Krist. A sveci su, evo prvi sveti Franjo, alter Kristus, drugi Krist. Sveci nisu ništa drugo nego doista drugi Krist na ovoj zemlji. I oni su svrha pravog života. A mi kažemo često za svece, ko će biti svet, to je tako teško. Oni su izvanredni. Zapravo oni samo predstavljaju ono što je život u svojoj punini, kako mi trebamo živjeti. A ovo što mi pod navodnicima normalno živimo, sve to daleko od prave normalnosti. Da. Takav je bio i Sveti Ante. Evo, pročitala sam ima u knjizi priča o Svetom Anti. Toliko je jednostavan, zapravo o kipu Svetog Ante u crkvi Svetoga Jakova. Možda nekada i neprimjetan, iako možda u prirodnoj veličini, kao što su nam mnoge stvari možda nekada neprimjetne, ne zamjećujemo ih. I ljude oko sebe velike su, a zapravo su snažne i velike u svojoj jednostavnosti. Fra Gorane, ja ću vas zamoliti evo na kraju da pročitate jednu priču. Svaka priča ima i poruku, to treba također reći i evo, toplo ću preporučiti na kraju ovu knjigu. Možda prije nego što pročitate priču, pitaću vas još tko je s vama surađivao, jesu li to vaši stalni suradnici ili ima još netko nov, evo kažite nam o tome. Pa evo, to su uvijek ovi stari suradnici, a mladi ljudi, a iako su stari suradnici, grafička obrada uvijek je Danijel Eko.
iz gruda, jedan obiteljski čovjek, tako dobar, plemenit, uvijek to lijepo odradi. Naklada je uvijek ogranak Matice Hrvatske u Čitluku sa urednikom Andrijom Ostojićem i nakladnikom Jasna Ćorić, a lektorica mi zapravo ona meni najviše dio posla uradi i Ana Zubac. Evo, ovim se putem i njoj osjeća zahvaljivam, jer ona doista, tako ti je svakdje u životu. Odradi veliki dio posla, pa je li? Lektura knjige, onda prijedlozi, ako se ja nešto možda krivo napisao ili moglo je drugačije, rekne mi, takav je jednostavno odnos u smislu da se može reći bez pardona. Izvrsno. Evo, da čujemo priču za kraj. Pa ova priča zapravo možda potekla fra Marinka Pejića, bosanskog Franjevca, gdje on kao poznati stručnjak za Svetog Franju iznio neke podatke, da se ja samo i ubličio u priču. Kažu, za Svetoga Franju Asiškog priprema bijaše vrlo važna. S velikom radošću pripremao se za Uskrs, Božić, duhove i Mariju Anđeosku porcijunkulu. Uvijek bi postio. Njegova priprema za te velike dane bijaše post. Kad se ljudi pripremaju za velika slavlja, često kupuju i nabavljaju hranu, piće u izobilju, da trpeza bude što bogatija. A Sveti Franjo se pripremao tako da se odrekne. Njegova priprema bijaše u odricanju. Sebe je želio od svega isprazniti, da u njemu kao u udubini, kao u šupljini, odjekne jeka velikih dana. I čim bi jedna post prošla, on bi krenuo u drugu. I stručnjaci koji su proučavali život Svetog Franje kažu da je od 365 dana u godini Franjo postio čak više od 200 dana. Znači, većinu godine bi postio i svoj život posvećivao darujući ga drugima. Možeš ljubiti samo ako se odrekneš u korist drugih, umrijeti sebi i prihvatiti u slobodi da nemaš ništa za sebe. To je za Svetog Franju zapravo značilo istinski biti i bivati. Ljudi cijeli život inače skupljaju, a Franjo je od svoga života načinio tržnicu, ali tržnicu u kojoj je sve besplatno drugima razdao, besplatno. Svaki svoj dar dao je drugima. Nijedan dar nije ostavio za sebe. Franjo je znao da treba davati drugima. I tako je taj trgovac sukna postao trgovac koji ne zarađuje naplaćujući, već darivajući i dajući besplatno. O Sveti Franjo, što imaš, a da nisi dao drugima? A Franjo ti poručuje, a što imam i što je moje, da nisam primio od Boga. Život je škola gdje trebaš davati, a ne skupljati. Daruj i živjet ćeš, a post te uči kako se katkada možeš svega odreći i živjeti samo od Božje ljubavi. Evo, ta priča mi je bila zanimljiva zato što je doista Franjo od 365 dana 200 dana postio najmanje u godini. Što drugo na kraju reći nego slijedimo primjer Svetoga Franje. Fra Gorane, hvala vam lijepa što ste bili naš gost danas u emisiji Tole lege, uzmi i čitaj. Imamo i danas 2 knjige za naše slušatelje. Dragi slušatelji, možete nam svoje podatke, ime, prezime i adresu pisati na naš broj mobitela 063 455 655. Hvala vam na pozornosti.